Pa ono što je u ovom trenutku važno reći vezano na bolest i njen razvoj proteklih dana, treba reći da smo mi s pozicije, odnosno situacije pandemije prešli u fazu endemije, dakle bolest je stagnirala i ima padajući trend u odnosu na broj slučajeva. Jednako tako treba reći da je paralelno od pojave bolesti na području Vukovarsko-srijemske županije su poduzete brojne aktivnosti sa strane ministarstva i prema susjednoj Osječko-baranjskoj županiji kao zoni ugroze u tom trenutku i jednako tako i prema Brodsko-posavskoj gdje u tri općine imamo situaciju da se bolest nije pojavila još 12. srpnja. Dakle, to govori u prilog svim onim poduzetim mjerama vezano od strane ministarstva, državnog inspektorata, ali moram i naglasiti od strane vlasnika životinja. Dakle, na njima je najveća odgovornost od početka, prije početka pa i sada. Jednako tako treba reći da bolest ne prepoznaje ni velike ni malo. Bolest ne prepoznaje ni županiju ni općinu. Za primjer, ja ću vam reći da imate nekoliko uzgajivača u kategoriji 3 koji još uvijek uredno uzgajaju svinje na području gdje se bolest tek pojavila, gdje se bolest prvi put pojavila. Dakle, na području općine Drenovci imate značajan broj proizvođača koji imaju visoke biosigurnosne uvjete i pridržavaju ih se. Dakle, tamo bolesti nema, za razliku od nekih drugih krajeva gdje se pokazalo da je čovjek ključni faktor u prenošenju ove bolesti. I to treba biti svima jasno. Dakle, nema podjele na velike, na male, na dvije svinje ili na 2 miliona svinje. Dakle, isključivo je odgovoran čovjek u provođenju biosigurnosnih mjera. Trend opadanja je dakle primjetan, jer to vidimo iz tjedna u tjedan, dakle da broj pada, broj slučajeva pada i dnevno i tjedno, što je dosta dobro. Svi oni uzgajivači su svo ovo vrijeme, što je gospodin Jukić rekao, imali vremena podići svoje uvjete držanja svinja, dakle prekategorizirati objekte, ali ne znači prekategorizirati objekte da sam siguran. Treba i provoditi biosigurnosne mjere. Ajde recimo da je najmanje pola u objektu, pola u ponašanju čovjeka, u provođenju biosigurnosnih mjera, dezinfekcijskih barijera, dezinficiranja, dakle, ograničenog pristupa u objekte i tako dalje. Tako da je situacija trenutno ohrabrujuća u odnosu na svo proteklo vrijeme što smo imali. Dakle, u ovom trenutku je bitno i tu buffer zonu, tu zonu sigurnosti i prema Osječko-baranjskoj županiji, jer ponavljam, čovjek bilo ilegalnim prometom, što će se i policija značajnije uključiti i provođenje svih onih mjera koje služe za sprječavanje ove bolesti. Ja vjerujem da će situacija ostati zadovolja, odnosno da će ostati dobra kao što je i do sada i da se bolest neće prenijeti u ovu županiju koja ima značajan broj svinja u proizvodnji. Treba reći da je popis u Vukovarsko-srijemskoj županiji praktički gotov, on je na 99% završen. Do sad je eutanazirano i ukupno uginulo nekih 22.500 svinja, dakle taj broj usporava. Sve će ovisiti o državnim biosigurnosnih mjera za daljnje, dakle kad ponavljam, nema plana eutanazije. Svakako da svi oni objekti već su do sad očišćeni, neke općine. Primjerice u ovih 5 općina na području Brodsko-posavske županije očišćene su one kategorije 0, 1 i 2, dakle kategorije koje nemaju sigurnosne uvjete. Takvih životinja je bilo 257 na nekih 25-6 gospodarstava. Dakle, mali broj gospodarstava, mali broj životinja. Na tom području su ostali samo oni s kategorijom 3. Vrlo sliko je. Dakle, mi cijelo ovo vrijeme imamo zadovoljavajuću policijsku asistenciju u provođenju mjera. Jednako tako treba reći da imamo za dva slučaja imamo utvrđeno da je ilegalnim prometom u Vukovarsko-srijemskoj županiji i prenešena i bolest. Dakle, to je ono što želimo spriječiti da se dogodi dalje prema bilo kojoj općini, prema bilo kojoj županiji i iz tog razloga će policijska asistencija biti pojačana. Što je taj ilegalni promet uključivao? Što to znači da je netko odvezao? Tako je, to. Dakle, netko je, vi znate da je sukladno i naredbi, sukladno i pravilima struke, da je dopušteno premještanje svinja, primjerice, iz prasilišta u tovilište, ali isključivo iz kategorije 3 na kategoriju 3. Za dva slučaja u Vukovarsko-srijemskoj županiji znamo da to nije bilo tako, dakle, niti su bili visoko i dio sigurnosti uvjeti, niti je bilo dopušteno.
Što su oni odnijeli? Što su županica? Ne, odnijeli su iz jedne općine.